Dobar dan svima, dobro mi došli u novi podcast, dobro došli u Oblake, a meni je danas konačno došla u Oblake ona a, koja zapravo jako nam je bliska, imate osjećaj da je poznate zapravo, jako dobro, prije nego uopće uživo vidite, upoznate, stisnete ruku, nekako baš vam je domaća pri, pri srcu, a, Ena Rajić, dobar ti dan, dobro mi došla, kako si mi? Dobar dan, pa ja mislim da je ovo najveselija najava do sada. Ali to je Ja e, kad smo kod vesele najave, ja vam moram reći, dragi moji ljudi, došla Ena lijepo u goste, kaže tako me naučili. Ja ću zamoliti mog Ivana koji tu iza kamere da mi doda što je sve nama Ena donijela. Ja sam zaboravila staviti na stole, evo tu ti odmah pored šminke došla Ena, donijela lijepo zbirku svoje poezije. A onda mi donijela fino malo nešto za popiti. I to sve vam je lijepo ovako, dragi moji, napisano rukama. Pazite, čisti sok od jabuke. Šta si mi još donijela? pekmez, ukuhan sok od jabuka, 100 posto prirodno, dragi moji ljudi. A šta je ovo, ceglin, ceglin? Ja, ceglinca, to je jedan dio... Dajte to meni, ovoga... to ćemo tu, pa ćemo poslije probati otvoriti. E, opa, ovdje naše srce. To je Sličan zapravo a, dio sela iz kojeg je moj, ta, moj tata, uh -huh. ovoga je, to je zapravo OPG s kojim on djeluje. eto, uh -huh. svašta nešto prirodno, zanimljivo pravi pa eto. vi to ćemo lijepo <laughs> sve probati. Jesi ti to njemu znala pomagati kao dijete? Jesi ti to ne. isto sudjelovala ne. u svemu? Samo primiš i bilo, Ne, ne. Ili jabuke. Mi imamo tipa voćnjak sa ne znam koliko, stotina stabala jabuka. I ono, meni je nevjerojatno bilo kad neko ode na, ne znam, tržnicu i kupi jabuku, kao jabuka mi je najdosadnije voće ikad. Tako da dakle, nisam na početku uopće to ovoga, dok sam bila mlađa. Um, shvaćala za ozbiljno, to mi ste bila, nešto, ne, a sad po kako odrasla. A, lijepo ti je <laughs> se više više, dobit, više. Da, Nas da, si ovdje da. usrećila i hvala <laughs> ti na ovoj pažnji. <laughs> eh, kad smo kod odgoja, šta su nas roditelji, kako su nas vamo tamo, uh, fino su te odgojili. Hvala, eh, nah, <laughs> oh, je, je, ovaj, Jesi li ti zadovoljna kako su te odgojili i korijene kako su pustili svoje eni? Uh, pa jesam, evo, pokušavam ih uh, ne izblamirati, <laughs> ali da baš sam uh, neki da ne znam s kim sam razgovarala i govorim Čović, gle, imam 29 godina kad smo već kod godina i ono uvijek se nekako pitam da li kaskam za nekim, za nečim, za ne znam kakvim životom i mislim se čovječe, moji roditelji u mojim godinama, to su bila dobro, ok, stvarno druga vremena, Oga, ali šta su sve postizali, ono, barem da ja uspijem ostvariti to što su oni ostvarili, Oga, Eto, bit ću sredno. Pa dobro, naš, nekako, da, živjeli su u drugim vremenima, ali kad se gleda tvoj život ovako sa strane i ono što radiš i funkcioniraš, pa napravila si ti dosta toga. Evo nešto opipljivo, dragi moj, još nešto od Ene. Dakle, razmrljane boje nevremena. Ena Rajić često znaš zapravo puštati određene od mm -hmm. pjesama, mogu li tako reći. Mm -hmm. Ovo je zbirka zapravo tvoje poezije. Mm -hmm. Mogu li samo nešto pročitati? Ena nas britko inteligentno i s lakoćom uvlači u labirint sačinjen od poezije. Dok se njime gubimo, otkrivamo sve boje koje jedan svijet može pružiti i sve one koje oduvijek u sebi nosimo. Vrijedim i onda kad se ne sviđam baš svima, vrijedim jer dišem, jer živim, jer me ima. Ovo je zbirka koja kori, upire prstom, vrišti umjesto nas, koja budi, pokreće, tješi, grli i razumije. Ovo je zbirka koja nam je potrebna. Hvala ti hvala ti na posveti. mali. molim. Pa nije baš da, nije baš da, kad sam ti rekla malo prije, kad se usporedim što su oni sve postigli, ovo je samo dio onoga što radi Ena. Da, jeste, ali vjerujem da si upoznata i sama sa imposter sindromom, mm -hmm. sa onom osjećajem da uvijek to može ono nekako bolje, pa sa nekakvim perfekcionizmom, tako da ako se uloviš u te nekakve vode, mm -mm. <laughs> Kaži mi kako je nastala, kad, na koji način, je li bilo u Dahun, ka, ka, kako je išla priča e, sa upravo ovim? E, tako me ljudi znaju pisati koliko je potrebno da se napiše knjiga. Ako ideš pisat knjigu, vodeći se prvo tim pitanjem, bolje da je ne pišeš. A, knjiga, je nasta, mislim, knjiga je nastajala četiri godine. Ja nisam imala pojma da ću napisati tu a, knjigu. Došla je spontano, ja sam imala gotov rukopis. To su zapravo većina tih pjesama koje su tu, su te spoken word pjesme koje ja izvodim a, pred publikom ili na a, svom YouTube kanalu, odnosno na svojim društvenim mrežama. I onda mi je urednica, moja draga prijateljica Jelena Kastaneti, Ovoga, zajedno smo došli zapravo na ideju, pa hajde možda bismo to mogli ooga, staviti u nekakvu zbirku. Mada sam ja bila na početku kao, bavim se prvenstveno tom spoken word izvedbenom poezijom. Ovo je tiskano, jel? a onda mi je baš Jelena rekla dobru stvar, pa dobro ne žele svi tebe slušati, ne žele svi čuti tvoju interpretaciju, nego hoće, ono, Postoje ljudi koji žele čitati sami sebi u glavi, a, to interpret, interpretirati, stvarati nekakve slike bez da ih ti onako manipuliraš sa nekakvim stankama, sa naglašavanjem određenih riječi. Tako da, eto, pristala sam, knjiga je tu, sad nam je na interliveru, tako da, evo. Bravo! Baš sam sretna. Sam <laughs> je, znaš ono što sam, zapravo sam je potajno ih tijela, e, kako te pratim, pa onda kako znaš nekad postat, objav, odnosno objavit Određene dijelove, zaista se može svatko od nas pronaći u mnogo čemu. Ali zapravo se svatko od nas može pronaći često u onom što ti radiš, širiš, putevima interneta, a sada i uživo. Ena Bravo, imala si sad nedavno u komediji, najprije, jel tako, dakle. svoju prvu. Uh, kak se to kaže, prva word spoken uh, Niko ne show. zna što ne, je Ne to. znam izgovoriti, oprostite, dragi <laughs> moj, kao pripremila sam se, ali ne ne znam. Uh, daj, molim te, ispričaj iz prve ruke. No. A 23.11. idemo gledat uh, opet jer te nismo mi odavde imali priliku uživo još Veselim uh, se. Um, znači ja se bavim tom spoken word poezijom. To je nešto što ovo, za, za što ljudi ovdje ne znaju. Što je dok je vani recimo u SAD-u, dosta rasprostranjeno. Spoken word poezija u doslovnom prijevodu je govorna poezija ili izvedbena poezija i ona je nastala kao reakcija na ovu klasičnu poeziju koja je uštogljena, namjenjena elitističkim nekakvim strukturama, ljudima i tako dalje i često je onako dosadnjikava. Bar je tako ovoga, generalno, ako gledamo, dosta ljudi zapravo percipira. I autor je netko ko izvodi tu svoju, te svoje izvedbe, odnosno pjesme, one su često protkane nekakvim socijalnim, odnosno društvenim temama, zatim psihološkim temama, političkim temama, često onako bockaju, izazivaju status quo, um, otvaraju tabu teme i upravo je performans taj najvažniji dio te poezije. Um, a satirično-poetski show Bez dlake na jeziku um, je show Prvi takve vrste, kako u Hrvatskoj, tako i šire. Bravo, prva oh, si, prva da. si, bravo. Oh, da, tako da, hvala. To je zapravo nešto između... I kad me pitaju kao čim se bavim spoken word poezija, ima elemenata stand-upa s jedne strane, uh -huh. s druge strane monodrame, s treće strane znači, tih nekakvih kazališnih elemenata. Uh, tu je uh, klavirska pratnja, uh, pijanist Zvonimir Gli, Glibušić, ono virtuozna na klavijaturi, odnosno na klaviru. Tako da ima svega toga ovoga pomalo. I kroz nekakvih sat vremena ja prolazim kroz nekakvih 12-13 pjesama, različite teme, kažem, od političkih, društvenih mm -hmm. do psiholoških. Tako da vodim ljude kroz nekakav vrtlog emocija, pa tu bude i pokoje šmrcanje, pa ja! suza, pa smijeh, interakcija s publikom. Tako da, stvarno je nešto ono posebno drugačije. Evo, drago mi je što sam zajedno sa svojim timom, sa Damirom Bačićem, koji je izvršni producent i sa zvonom evo, krenula u ovu priču i podigla možda na neki viši nivou. Pa jesi sigurno zato što sjajno su prošle do sada izvedbe. Dakle, imaš 23. 11. u u Metropolisu, ako se ne varam, dakle. ali ti bi zapravo htjela ići puno šire, e, regionalno, ako se ne varam, jel da? O, mislim, čitaš mi misli, ali o, da, hvala! <laughs> Šta smo rekli, plante da rastemo, idemo izvan svih akvira. Malo, da, malo pomalo. Vjerujem da će doći nekakvi veći prostori pa i dvorane uh, u kalendar, ali ovako idemo. Ovaj, step by step. Step ha? by step, tako da. Ovaj... Dobro, step by step ti polako gradiš svoju priču već osam godina. Uh -huh. Možda nekako u zadnje vrijeme imamo, imamo osjećaj da si više eksponirana, ali. Uh -huh. Puno je tu bilo i dana kada nisi bila eksponirana, kada je možda bilo propitkivanja, ima li smisla, nema li smisla, kako, pa i dalje. Ali ti sve to što radiš, radiš na nivou, top nivou, u smislu k'o da, pa da, jer mislim to je ono što vidim i što pratim. Uh, pa reci mi, ti si završila psihologiju, ako se uh -huh. ne varam, i nisi u nijednom trenutku mislila se baviti klasičnom psihologijom, sad evo mi tu malo sjedimo pa ti malo jesam, mene pitaš jesam, ili kak, mislila, kako je to sve funkcioniralo da, pa ja sam Prije deset godina si došla iz travnika. Tako je, tako Ja sam obožavala tu psihologiju, taj studij psihologije. Meni je bio to ono, mada većina ljudi upiše tu psihologiju misleći da ćeš na faksu učiti psihološko savjetovanje i tako te neke ono cool stvari. Međutim, dođeš na taj faks i onda skužiš da imaš statistiku gotovo svaki semestar. Mislim da je samo zadnji i prvi ovoga, da ne ja statistike. I to je to pa te malo ono a, spusti na zemlju gore od oblaka kad dolje. Tako da ovaj, ali ja sam sve jedno uživala. Baš mi je bilo super ekipa, profesori, sjajno iskustvo i jedno vrijeme sam stvarno da ću upisati psihoterapiju jer je meni psihoterapija još jedna, um, još jedan level više od naravno od psihološkog savjetovanja. Bila sam uvjerena ja ću otvoriti neku svoju psihoterapijsku um, ili ne kaže se ordinaciju, neki prostor radit ću s ljudima. Međutim, kako sam došla u krizu identiteta na apsolventskoj godini, još samo diplomski ostalo napisati. <laughs> Ne, ulazak u svijet odraslih. Pa sam onda čak i radila u struci u području kreativnog socijalnog rada u jednoj udruzi. I onda sam stvarno imala mogućnost raditi sve ono što, što sam zapravo Aha. priželjkivala od individualnih sa, e, savjetovanja rada s klijentima širokog spektra, od zatvorenika, udomitelja, djece, predškolaraca, školaraca. I onda sam skužila, uf, ne, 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 mogu ja ovo, ovo mi je možda malo tu mač. Odlučila sam dati otkaz i evo krenut, do duše, pred koronu. Ali i je te vuklo nešto iznutra ka tome drugome ili je to bio izlaz iz ovog prvoga? Vuklo je, vuklo. No. Ja sam od pokazivala taj neki afinitet prema iz izvedbenom još od malih nogu, od uvijek u dramskim sekcijama, mm. po predstavama i po Bosni i po Hrvatskoj. Um, ali sam negdje, evo, putem uh, tu umjetnost, odnosno želju zatomila. zatomila, jer od umjetnosti se ne može živjeti, nešto. I onda upišem psihologiju, onda mi kažu, a ko ćeš baš psihologiju? Fer, medicina, PMF, ti psihologiji, s tim se možeš iskao bijeva. Omg, eto dođe korona i onda sam mi znala reći, e, Odlično da si tu u psihologiji upisa, a e ja onda... Ništa Idemo... ni od psihologije, idem ja u umjetnost. <laughs> okay, tako da je tu bilo svega pomalo, ali da, ova nekakva želja, afinitet, nešto gdje te srce vuđe, na kraju uvijek ispliva na površinu i dođe te podsjetiti, ono pokucati na vrata, htio ti to ili ne, mm. supresirao ti to ili ne. Da, ali dobro, ti si sve ove stvari videoprodukcijom, svoj kanal si imala, bavila si se i za vrijeme studija, pretpostavljam, Jesu... zato što već osam ja. godina ovo sve skupa traje i radiš, malo si možda nekako šarala, i išla tražila da. neki svoj put pa si imala i savjetovanja ljudima uh -huh. također na svom YouTube, -ri. nego je ova satira možda da, na ovaj da. način zapravo. Pa krenuo. više je to I... bilo nekako psihoedukativno ili uh -huh. motivacijsko jer kao neko koje štreber nisam se usuđivala niti je legalno sad ja nekoga savjetujem bez uh -huh. da imam licencu ili nešto. Ali da, to su neke psihološke teme, samo poštovanje, među ljudski odnosi i to dijelila sam nekakve zanimljive stvari koje bi naučila na studiju. Jer ja to je bila slatko kratko, jedno tri, četiri godine i onda, onda, sam si rekla a, a, to mi se više ne sviđa, kao što sam ti ranije rekla. Došla je poplava live koučeva, sve mi je to bilo ono... Svi su nekako bili isti, mada to možda ružno zvuči kao i od mene kao psihologa, ali sam je bila na isti kalup, onda sam osjetila da sam se ja negdje tu isto uklopila u sve to onda mi je bilo, a, a ne, idemo se sad početi sprdat sa svime onime o čemu si ranije govorila. Tako da sam uh, zakrenula pravac u nekakvu obrnutu psihologiju, mm -hmm. odnosno takav termin stručno ne postoji, ali počela sam govoriti ljudima suprotno od onoga što od mene očekuju. Svi govore kako, uh, ne znam, ste prijatelje, samopouzdanje. A ti obrnuto. A ja obrnuto. Kako ostati nesretan do kraja života, kako prodavati maglu, kako postati roditelj vlastitim roditeljima i tako dalje. A dobro, reci mi, uh, trebalo je hrabrosti za sve to skupa enak? Trebalo je hrabrosti i u koroni sve to skupa napraviti, krenuti, uh, imati svoje nove uh, početke na kraju mm -hmm. krajeva, imati svoju publiku koja će mm -hmm. to uh, konzumirati isto tako? Uh, jesi li se u nekom trenutku poljuljala? I što je sa tim dijelom hrabrosti? Jer svi mi unutar sebe žudimo za nekom vrstom potvrde. Uvijek. Tako je, tako je. Uh, pa gle, ja ti stvarno na to ne gledam kao hrabrost. Aha. Ja ti u životu uvijek prvo skočim, a onda kažem hop. hop aha. Jer inače ne bi ni skočio da si što promišljati. Ja znači, to, znači, otvaram svoj poslovni subjekt ovdje deset, uh, 11 dana prije nego što će doći prvi lockdown. I samo čujem klijente, odnosno jel, te potencijalne klijente, evo odgađamo, odgađamo, odgađamo. Šta ću sad, Bože dragi. Ali dobila sam poticaje ovoga od tako da hvala ti lijepa moja Hrvatska. Tako da ta prva godina bila je, Bože, drž ne daj, ali u socijalnu podršku pa i podršku države nekako sam to uspjela izgovarati. Da, onda je bilo dosta poslovnih um, gafova, rad na nekim projektima na kojima mi uh, ništa nije bilo plaćeno. Ja onak naivno ulazim, ajde može sve, znači užas. E onda je došla 2021. a to, to je bila super godina, evo sad 2022. -a. Kako i ja nekako rastem, tako se sve više specificiram, fokusiram jer sam stvarno skužila što se više fokusiraš, makar imao različite interese, tim ćeš bolje, više, brže ovaj, napredovati. Mm -hmm. A što sve radiš za druge? Ovo je ono što mi znamo da radiš za sebe. Mm -hmm. Uh, bavim se videoprodukcijom, uh, znači za različite brendove što li manje što li veće. Uh, produciram, nudim znači, uh, sveobuhvatnu uslugu videoprodukcije od predprodukcije, produkcije, postprodukcije. Imam svoj tim. I to su raznorazni projekti. Najčešće me ljudi angažiraju za nekakve promotivne videe koji imaju nešto duhovito u sebi. Mm -hmm. I, malo tebe, uh, i častav... malo tebe. I malo mene, da. Uh, onda su to nekakvi... Zapravo prvi klijent je bio klijent koji me, koji me tražio da uh, napravim video za njihove interne potrebe. Da napravim sketch za njihove, za interne potrebe te firme i to ne ide, ne ide nigdje online. I meni je bilo po prvi put kao, <laughs> čekaj, neko bi me platio za za mislim igru za sprdanje za šta. Tako dakle, da evo uh, hvala tom prvom klijentu, to je taman bila negdje 2019. 19. A 20, a, gdje sam skužila da bi to možda moglo biti imat profitabilno, imati smisla. Tako je i osim te video produkcije, uh, nedavno sam lansirala video start online tečaj, to je jedan sveobuhvatni tečaj gdje učim kreatore, buduće kreatore sadržaja uh, koji su stručni u nekakvoj svojoj branši, da se istaknu na društvenim mrežama pomoću zabavno-edukativnog videa. A šta misliš, čime si se ti uspjela istaknuti? Je li to onaj neki x-faktor koji imaš unutar sebe? Jesi ga sad svjesna da ga imaš? Neću ja nikad reći da imam x-faktor. Ne znam, ne mislim da ga... Rada je tu sigurno. Znam da si jako vrijedna i pedantna. Ali mora biti ono nešto na čemu si vjerojatno zahvalna što ti, kako se ono kaže, Bogom dano. Znaš kako mi je jedna draga osoba rekla, kad te pitaju kako si uspjela ili jednom kad dosegneš to nešto što hoćeš, a, reci da si imala sreće. Zato što je puno ljudi koji se trude, koji rade, koji su genijalni, koji su kreativni, ali jednostavno... Nema, nema tog faktora sreće. Nisu u pravo vrijeme na pravo mjesto. Tako da, naravno, ne bih rekla da je sve stvar sreće. Um, trudim se, trudim se. Ovoga. Stvarno, to, to je znalo biti ono do četiri ujutru radiš po 12 sati, po, po više sati. Ali to je jedan i užitak, i, i, i flow, i, i, i ljubav. Naravno, puno je tu i, i trzavica, emocionalnih oscilacija, svega ali trud, pravi ljudi u pravo vrijeme, taj networking je bitan i prebitan, socijalna podrška. A što me razlikuje? Pa ne znam, ljudi vole reći odnosno ono što sam primijetila da kažu osvježenje si jer ne umataš stvarnost u celofan. Znači mm. govoriš onako kako je, naravno tu sad ga da ne budem vulgarna, da ne budem... Mislim, ne sviđa mi se ni taj neki džir, on totalne iskrenosti uh, koja, koja mi graniči s nekakvom i agresivnošću, možda i ne kulturom, ali evo, volim ovako bocnuti. Mislim da mi ta psihološka znanja... Zapravo sad uh, jako puno pomažu. Da, jako puno pomažu. Iako sam jedno vrijeme mislila, bože dragi, potratila sam 5-6 godina, onaka, nemam im se više tim. Da, a reci mi uh, kakav ti je osjećaj kad izađeš na pozornicu, na koji način se pripremaš, dođu li ti neke, neke, stvari u tom trenutku kad si tamo na tom mjestu ili jednostavno imaš sve naučeno na papiru, pa to sve držiš se toga, ko po Kakva si? Jesi štreber tip ili kako se je, funkcionira? Jesa, ja sam ti štreber tip i trebala si vidjeti baš tu prvu premijeru, 28.4. u klubu kazališta komedija. Mislim, to obožavam, volim, jedva sam čekala uživo. Mene je tolika trema spucala da sam ja baš e, zvoni govorila joj, ajme, ajme, ovo će za sat vremena biti gotovo, samo da prođe, samo da prođe, ono skoro pa muka od treme. Ali nakon dvije, tri minute to je sve ovoga a, lagano opadalo i često me je znalo, a, često sam se znala zapitati da li onaj koji je umjetnik, da li se on ikada pi, da li propituje tu svoju umjetnost, da li se pita jesam li ja za umjetnost ili nisam osjeća li trema jer sam ja imala nekakva uvjerenja, ne štiti kad si talentiran u nečemu, uh, ba, to je nekakva malo pozitivna tremica, nema ove tremice kao što sam ja ove Aha. tremetine, koje sam ja imala. I onda sam baš uh, nedavno uh, gledala Mariju Šerifović koja je isto tako uh, nešto je znala u nekoj emisiji prokomentirati kao uh, to, jel bio eurosong u pitanju uh -huh. ili nešto kaže trema bože sačuvaj ono ogromna tako da sam se tu negdje poistovjetila kao i veliki ljudi i imaju. ono velike persone imaju a, toliku tremu a, tako da ja sam štreber volim imati da mi je sve strukturirano čisto zato što a, želim da ljudi koji su došli tu da znaju da da cijenim njihovo vrijeme, da, je to, da ima nekakva struktura. Um, taj prvi show je bio onak sjajan, probijanje leda, ali ovaj drugi koji smo nedavno imali, eto, to je bilo, Već ono, bilo više improvizacije, laganica, nekakva lakoća, vrtska voz, puno više nego prvi. Genijalno. A reci nama, ko je Ena doma u svoja četiri uh, zida? Kome se najviše smije? Kome se Ena najviše uh, smije? Komu, komu se ena najviše smije? Znaš jer ti nasmijevaš druge ljude, nas propitkuješ, postavljaš nam zapravo pitanja kroz taj svoj inteligentan, humorističan način. Žuljaju te mnogi koji i nas žuljaju isto tako, a ti se usudiš. A, kaži mi, ko, ko je na svoja četiri zida koju možda ne vidimo na sceni, puno samopouzdanja, neki dan mi je jedna dramaturginja nakon što sam održala show, rekla pa znaš šta, ovako uživo kad pričam s tobom djeluješ k'o da imaš dosta manje samopouzdanje nego kao, kao kad te vidim pred kamerama. Zapravo neko ko stalno preispituje je li ok ovo, je li dovoljno dobro, nije li, uvijek može bolje. Tako da moram taj svoj kritičarski um a, nekako stalno držati pod a, kontrolom. mene u svoja četiri zida Dosta emotivna osoba, znači, ja ti se mogu rasplakat na sve i svašto, ono, vidim osobu koja po kontejneru sad traži nešto, znači, mene protrese, neki film, neka pjesma koja, znači, neka najobičnija stvar, znači, baš me, baš me, recimo, te stvari a, dotiču, a, smijem se, a opet se smijem tom nekakvom a, britkom, britkom humoru, recimo, Andrew Schultz mi je a, zanimljiv, Uh, ško je, Lily Singh, recimo, ona je jedna youtuberica, također mislim da ima tri godine psihologije završeno, koja sad ima i svoj show i svašta nešto. Bila je osoba koja je meni, recimo, bila uzor kad sam i ja počinjala. Uh, ima i taj neki sličan uh, smisao za humor kojemu se evo i ja veselim, kojega njegujem. Uh, tako da to su evo uh, uh, nekakvi ljudi. Nema ih puno i kad me pitaju ko ti je konkurencija i šta konzumiraš od sadržaja, uh, ja zapravo, mislim, možda je glupo reći da malo konzumiram u 21. stoljeću, ali stvarno više sam u modu rad, rad, stvaranje, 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 nego sada gledam ko šta mm -hmm. sa strane radi. Mm -hmm. tako a reci mi, na to teme kojima se ti baviš, zaista, to su teme, rekla sam, koje žuljaju svih nas. Međutim, rekla si da... Daš, postoji tanka granica i ukusa i pristojnosti, mm -hmm. ali ti ideš dosta u srž pa jako si iskrena koliko zapravo ti sebe kontroliraš i kočiš u tom svom procesu rada da pa tu nema kočenja. Mm? Znači kad radim za sebe, za svoje društvene mreže, tu nema kočenja. A opet... jesi naišla na neke negativne uh, komentare? Pa ne treba se to dva put pitati. Naravno, pa da, je tog, naravno da. da je tog bilo, pogotovo ovoga, uh, nakon, to često znam spominjati kad me pitaju za hejtere. Uh, nakon videa Apple, to je jedan spoken word poetry video kojeg sam ja prije 3-4 godine snimila ispred Hrvatskog sabora. Uh, bio je nekakav satirični, odnosno kritik

osvrt na državni sustav tu i tako dalje. Ovoga i onda je tu počelo rešetanje, taj video postao poprilično ono i viralan i popraćen medijski i onda su počela rešetanja Mršu, u Bosnu iz koje si se došla. I onda mislim, čak je bilo i zanimljivo gledat kako su me neki branili dok su me neki ono napadali. Nekako sam stekla dojam da me ljudi uh, ili jako gotive ili im totalno idem na živce, znači nema nekako ono nekakve sredine, pa je tu bilo ovoga, smiješno čitati ne neko je govorio ma pust ne šta govorite cura iz dubrovnika <laughs> valjda po naglasku nešto da. su ovoga, to pospojili tako da ima svega toga bio je jedan uh, malo žešći slučaj koji je završio na policiji i to je riješeno nažalost cyberbullying je nešto što je Evo tema današnjice. Mm, mm. Ali vremenom kako odrastam, kako i ja sazrivam, shvaćam da posi, postoji razlika između konstruktivne kritike i, um, i nekakvog čistog vrijeđanja, nepristojnosti, nepristojnosti i tako da ono, nešto ide po kratkom postupku, mm -hmm. blok i to jasno, je to. Jasno, <laughs> jasno. Je li te u iti jednom trenutku strah nečega kad stvaraš, radiš? Imaš li bilo kakve strahove? Ne, nemam što se to tiče. Samo jedan od mojih najvećih strahova je da, uh, neću, uh, da neću do kraja života raditi ono što volim. Da, ne, da, da baš ono, neću uspjeti. Zarađivati do kraja života raditi ono što volim. To bi mi bilo mi baš ono smrt da moram raditi nešto što mi se ne, ne sviđa. Tako da me a, ovo, a, ovaj poduzetničko-umjetnički svijet malo razmazio jer mogu birati ono s kim surađujem. Imam tu slobodu evo sad u pola tjedna da dođem tu da snimim podcast, da odem na kaos s nekim, da dogovorim sastanak kad hoću. Dobro ali mislim to si sama sebi uh, osigurala da bude tako. Ba, ba Svojim da, radom. Da, da. Ja, Jesam tako? Ja. No, pa mislim, zar ne? Pa, pa tako je, ali e, reci mi ovako Ena, e, puno toga planiraš, radiš, želiš, a šta još onako potajno sanjaš da bi voljela? Ok, rekla si nam regionalnu bi radila e, turneju što se ovog tiče za, za okret jedan e, napravila, puno radiš i za druge e, klijente. Što je sa edukacijama? Pa edukacij... Što je sa prenošenjem znanja kojeg imaš? Da. Ha? Znaš kako, ja sam ti uvijek bila osoba, opet štreber u prvim klupama, Aha. širom raskolađenih očiju koji je sve zapisivao i u osnovnoj, srednjoj pa i na faksu uvijek sam ja pisala te nekakve skripte, nešto, uh, objašnjavala ljudima, to je, ne znam, dolazilo nekako, pri, nekako prirodno, tako da nije da, da je to nešto što meni ne leži. Uh, I onda se javila baš um, potreba nekad za vrijeme korone, um, edukacijski centar Mirakul uh, iz Osijeka, zvali su me kao, ajde, želiš li Um, biti dio našeg tima, odnosno raditi na jednom modulu uh, video koji pljeni pažnju, odnosno koji jača angažman publike na društvenim mrežama i mm -hmm. meni je bilo dajte ljudima, nemam pojma šta vam je, pri... ja ne znam kako ja radim ovo što radim, zaista ne znam ajde, ajde, da vidi ajde ono, i ništa ja sam išla secirat svoj rad da vidim šta kako, ovoga i onda su nastale te prve edukacije koje sam ovako online radila za vrijeme korone ne, za je, njih je. i u jednom trenutku eto je pokazala se uh, i nekako potreba i želja da za svoju ciljanu skupinu to uh, osmislim tako da je nastao i taj video start uh, tea zavacki moj ono, um, Baš osoba koja me pogurala u cijelom tom poduzetničkom putu mi je isto tako rekla daj pa zašto ne ono ne unovčiš taj svoj dio kreativnog rada i onda je nastao taj video start. Zanimljivo je zabavno i to je sad online tečaj mm -hmm. tako da ja više ovoga, nisam uživo s ljudima ali isto nešto onako što. Što je dio cijele ove, mm. a, cijelih ovih puzli. A šta sve ti radiš da te puzle funkcioniraju u smislu sebe i svog unutarnjeg rada? Uf. Jer sigurno radiš puno da bi sve te puzle mogle na površini ovako izgledati, spajati se. Da, pa znaš šta, ova poezija koju pišem i satirični skećevi koje stvaram, a, moram priznati da su oni nekad proizilazili onako iz nekih egoističnih poriva odnosno motiva i služili su mi kao oblik nekakve autorefleksije i um, terapije, autoterapije ako je tako mogu nazvat. Tako da meni umjetnost najviše pomaže. Um, ok, psihoterapija, išla sam na psihoterapiju, psihoterapija je nešto što definitivno predlažem, pa i nekakve alternativnije metode s kojima se psiholozi možda nužno ne slažu, koje jednostavno ne smatraju kredibilnima, ali sve to nešto što okay, ima veze sa duhovnim rastom, obožavam gledati ta nekakva videa na YouTube -u koja su na temu psihologije, duhovnosti, sve moje knjige su većinom na temu psihologije, terapija ovakvih i onakvih, tako da je to nešto što mene definitivno puni. Uh, gospel glazba, uh, soul blues, Alicia Keys, znači to je sve nešto što mene ono nekako zemljuje i vraća u sadašnji trenutak, tako da nemam sad nekakvih metoda, ne znam da, kako da, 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 da. da, a reci mi um, koga biš još mogla onako i voljela, a nisi se možda još usudila onako dotaknuti u tim svojim satiričnim pričama ili misliš da ćeš uskoro i da ima mjesta? za tu i tu možda temu ili nekog. Ili jednostavno se nisi možda još usudila. Ali postupće nešto da se nisi usudila. Da se nisam... U... E, znaš šta, ove političke teme koje je znaš, one triki, su da. na rubu. Ovoga. Ali evo, ja volim plesat na rubu pa svejedno znala sam tu i tamo neku provuć. Što bi još htjela? Znaš šta, jako mi je uh, cool jedan serijal a, koji radim kad bi reklame za XY bile iskrene. Tako dakle, ovaj, da to je nešto što mi je isto tako zanimljivo. A sad, da li postoji nešto što bi još um, mm, mm, ne, ne znam, sad mi ne pada pamet, ali ono inspiracija je svugdje tako da ne sumnjam da će, ovaj, da će biti. Da će biti da, mm -hmm. da. E, Ena ovako, kaži mi radiš li na još nečem novom u smislu ovoga pisanja? A, ne, knjiga je sad tu, mm -hmm. to je to i sad nam je glavni cilj uh, gurati mm -hmm. bez dlake na jeziku, družiti se mm -hmm. s ljudima uživo jer videa su super, obožavam taj format. Ali ja, e, jako si prirodno, prirodna u, u videima. E, hvala. Znaš šta, to, ti je, to ti je, jedan alter ego. Aha. <laughs> Čak od mene, tako da se lako prebaciti u ovaj, neku drugu ulogu. Baš sam pitala i svoje prijateljice s kojima sam onako svaki tjedan se nalazimo na kavi. Kao, ajde sad mi recite ono, koja je razlika jer ne bih htjela ovaj, da se stekne dojam da sam da sam različita jer ja ne vidim da sam nekako različita osim ovog dijela mm -hmm. jel, alter ega. Uh, tako da vide, naravno, vidiš ja sam i neformalna i koristim taj nekakav um, da, nek kolokvijalan govor, ja ne pokušavam se stvarno nešto naročito. Deset godina si, pardon, ovdje i nisi ga pokušala uh, izgubiti. Jesi ponosna na to da je ostao tu? Oh, ovo je dobro pitanje, ha? znaš šta? <laughs> Znali mi, da... Znali su mi... prekinula sam te, ali ne, jedan ne, sam mi je prošla uh, misao. Znali su mi govoriti da trebam taj svoj a, naglasak malo stiša, znaš, pak si došla u Hrvatsku, ovoga, ali evo meni to moje, ba, bolan, um, neću reći fizika, reću fiska, neću reći matematika, joj, dok izgovoriš matematika, matematika, <laughs> tako da, ostao je, ali um, da, možda bi mogla otići na neke vježbice, nešto malo da se... Ovoga, Ma ne moraš, e, zašto bi, jako ide funkcionira. Još jedna stvar koja mi je jako važna, nisam mi stigla do taknut uh, Ujedinjeni narodi. Aha, da. i si svoj govor tamo, ena. I onda ti kažeš, ja e, ja gledam malo godina, šta su moj mama i tata napravili, šta sam ja napravila, pa je mogla šta trene napraviti, šta si ti napravila. Uh, to, imala si divan govor na tedx isto tako. Hvala hvala ti. Ajmo da. kratko to sumirati uh, sve skupa, ha? Pa ništa, i sad to sad je išlo spontano. Odmorton, da, to je išlo spontano. Ja zapravo nisam imala pojma šta znači nastupat u jedinjenim narodima dok nisam došla pred Ženevsku palaču i ono kao tata, mama. Omoga, stvarno, išlo je nekako spontano. Dobila sam poziv od Sanele Musić iz jedne udruge u Švicarskoj da nastupam na Ženeva Peace Week. Tema je bila Building Trust in Post-War post Communities i to mi je bilo vječu ja, ono neka mala jedna <laughs> ujedinjene narode. Ali ja sam to prihvatila, kažem ti ja prvo skočim, <laughs> da kažem hop. Ovoga, dvije pjesme sam izvela. Jedna je pjesma Poštovana predsjednice koja je nastala na temu isto imenog filma Danijela Pavlića koji je dobio nagradu za najbolji dokumentarni film na Tuzla Film Festivalu 2019. Jedna nažalost tužna pjesma o hrvatskoj kostajnici i druga pjesma je bila Peace for Yesterday na engleskom jeziku. Uh, mislim, tako je brzo prošlo, ono nisam se ni okrenula, već je bilo gotovo. Uh, mo mogu stvarno reći da mi je to onak uh, jedan od, jedna od najsvjetlijih točaka, točaka karijere. A što se tiče tedx i to je nekako išlo spontano. Pitali su me, hoćeš li? Ja sam rekao, naravno, TEDx se ne, ne, ne odbija. Pripreme su išle uh, glatko. Uh, bila sam, mislim, zadnja i to mi je kaću ću nared, kada ću nared. Ali eto, uspjela sam ovaj... Uh, uspjela sam i taj neki, ajmo ja reći, san uh, o A pa, samo 29 Takvi... imaš. Mm, znaš, te. znamo ko na takvim <laughs> A, mjestima se nalazi i priča. Tako da, uh, veliki uzor i jesi inspiracija. Vjerujem A, da si toga svjesna, barem negdje u dubini dolje. Negdje i da se pohvališ uh, tu A, i tamo. Ja ti želim stvarno od srca da nastaviš ovim putem kojim uh, si krenula. Mi ćemo te pratiti, Hvala ti što si nam ovako donijela u goste ove. Sad ćemo mi to odmah sve lijepo <laughs> isprobat. Hvala tati. Pozdravljamo i tatu i mamu. Uh, puno, uh, želimo ti puno sreće. 23. te gledamo i slušamo. Pratimo okay. te na društvenim uh, mrežama i samo ti nama tako hrabra dalje u oblake. Što si ona rekla da ti prvi video kanal bio iznad oblaka. A, čujete, čujete <laughs> dragi moji, je to tako. Hvala ti puno dragi moji, sve znate. Šerajte, lajkajte, subskrajbajte se, pratite NU, dođite 23. Do u Metropolis i ostale njene uh, nastupe gdje već bude uh, bila, a mi se pratimo za tjedan dana. Bog svima.